Pričat ću vrlo kratko, ja znam da vam ova tema danas nije interesantna, ali bit će vam interesantna za 3-4 mjeseca kada će početi upisi u zagrebačke vrtiće i kada će negdje po našoj procjeni 6000 djece ostati bez mjesta u vrtiću. Zašto? Zato jer nova gradska vlast, nažalost, nije ništa napravila da proširi te kapacitete, a s druge strane nisu ništa napravili da povećaju subvencije privatnim vrtićima, kao što je predložio klub, odnosno stranka Socijaldemokrati. Svjedočimo tome da je prošle godine 3800 djece ostalo na listama čekanja. Na listama čekanja mnogi roditelji su bili primorani upisati privatne vrtiće koje za njih iznose sada 2200 kuna. I onda imate situaciju da neki upisuju u gradske vrtiće po 600 kuna, a neki koji nemaju veća plaća i primanja upisuju djecu u privatne vrtiće po 2200 kuna. To nije slučaj u općini Viškovo, gdje je naša Sanja Udović, gdje je dijete dijete, gdje ne postoji diskriminacija djece ni roditelja kao u gradu Zagrebu, gdje svako dijete ima pravo na vrtić, bez obzira je li upisano u privatni ili u gradski vrtić. I to je ono što želimo napraviti i u gradu Zagrebu. Povećati subvencije za privatne vrtiće kako ne bi bilo razlike između roditelja i s druge strane omogućiti da i pravne, fizičke osobe, ali i vjerske zajednice mogu se javiti na programe Europske unije, jer one imaju likvidna sredstva i na taj način jednostavno izgraditi vrtiće zajedno sa europskim fondovima kako bi se smješteni kapaciteti povećali. Zašto HDZ i vlada to stopira? Zato da bi tamo nekakav lokalni šerif koji pola vremena svoga provede žderući janjetinu sagradio vrtić koji treba, umjesto da košta 8 miliona, košta 25 miliona. I negdje u ruralnoj sredini gdje je to nužno, a gdje kasnije to ne može sfinancirati. I zato smo predložili da se trošak odgajatelja prebaci na državu, jer riječ je o maloj školi de facto. Sve moderne države su to napravile. Francuska, na primjer, ima upisanost u vrtiće 99%. Zašto? Zato jer djeca koja završe vrtiće su bolja, efikasnija u školi, kasnije su obrazovanija i spremnija za život. To smo predložili, kao što sada predlažemo da se promijeni ovaj način financiranja, odnosno da svaka privatna inicijativa jednostavno dobije mogućnost sufinancirati se od strane europskih fondova. Imate situaciju apsurdnu u gradu Zagrebu da su jedini vrtići koji se sada završavaju u gradu Zagrebu vrtići Milana Bandića. Šta je nova gradska vlast napravila 2022. U prvih 6 mjeseci potrošila 138 tisuća kuna za izgradnju vrtića. Dakle, ni 20 tisuća eura od najavljenog velikog ciklusa ulaganja u uređaje i objekte za predškolski odgoj. Da ne govorim o suludoj ideji koju na svu sreću nisu realizirali, a to je prenamjena prostora mjesne samouprave. Pa jeste vidjeli ovaj potres u Turskoj? Zamislite da se djeca u zagrebačkim vrtićima u toj suludoj Tomaševićoj viziji prenamjene prostora mjesne samouprave igraju i da se ti prostori sruče na njih. Pa to je katastrofa. Ko bi za to bio odgovoran? O tome se ovdje radi. Dakle, apsolutno, gradska vlast ne pokazuje nikakvu ni najmanju namjeru da će riješiti problem nedostatka predškolskih kapaciteta u gradu Zagrebu i zato klub Socijaldemokrata predlaže da se poveća subvencija za privatne vrtiće kako bi potakli privatnu inicijativu prema gradu, a s druge strane predlažemo državi da u programu za europske fondove omogući pravnim, fizičkim osobama pa i vjerskim zajednicama, ako žele otvoriti vrtić, da mogu aplicirati na europske fondove i izgrade vrtić za puno manje sredstava nego što se gradi sada, nažalost, u sprezi HDZ-ove vlade i HDZ-ovih često načelnika. Evo, to je ukratko to i sad smo spremni odgovarati na pitanja. Vjerojatno ih ima.